Visoka poslovna elita uspjela nametnuti kontrolu nad političkim sustavom SAD-a i zapadnih zemalja i od tuda pruža pipke prema ostatku svijeta. Ono što se predstavlja kao liberalno-demokratska filozofija ispod plašta krije neoimperializam i kao što je to autor Saša Marković sročio, dugoročne lance ropstva kao posljedicu liberalnog modela kapitalizma. Riječ je o crnogorskom povjesničaru, magistru diplomacije i bivšem političaru Saši Markoviću, koji je svoje dijelo naslovio Manifest protiv imperija, prilog povijesti američkog neoimperijalizma. U njoj se bavio svjetskom politikom 20. stoljeća i ulogom angloameričke elite u njoj, koja pod krinkom demokratskih i humanih vrijednosti svijetu nameće masovnu medijsku manipulaciju, financijsku alkemiju globalnog dosega, bezdušne sankcije i neprestane ratove a što se krije ispod površine oduvijek nas je zanimalo ovdje na rubu znanosti Dobro večer. Saša Marković, crnogorski politolog i povjesničar i magistar političkih znanosti, koji je magistrirao na temu Kraj unipolarnog i nastanak multipolarnog svjetskog poretka, tranzicija globalne političke moći. Također je bio i bivši zastupnik u Skupštinama Republike Crne Gore i Državne zajednice Srbije i Crne Gore, te član parlamentarne komisije za sigurnost državne zajednice. Dobro večer. Dobro večer. Sama ste kao gost i autor knjige Manifest protiv imperije, prilog istorije ili što bi se reklo povijesti američkog neoimperializma. E, kako je išao put od ove e, što akademske, što političke karijere do knjige koja se eto zove Manifest protiv imperije i kao što ćemo u narednih čak 90 minuta, jer ova mislići ću dva nastavka, vidjeti da se bavi zapravo prirodom e, angloameričke dominacije i izbivanjima. Kako je išao taj skok ispod politike do nečeg što zapravo praktički je razotkriva iznutre. Dobro hvala vam na pozivu. E, dakle, taj put je jako interesantan. Upravo iz razloga što e, svo iskustvo koje sam stekao u praktičnoj politici u suštini je bilo sublimirano i na kraju je dovelo do toga da odlučim da se bavim naučnim radom koje je rezultiralo i pisanjem ove knjige. Međutim, jedna samo ispravka na početku koja se potkrala u mojoj biografiji ja nisam povjesničar, znači istoričar sam nesvršeni s tim što to nije što strašno. Zato što ja čak smatram da to i nije neka e, stvar koja možda, e, koja, koja, ne, koja, ne, mora da donesi neku prednost. Imamo Davida Irvinga koji je napisao po riječima e, Johna Kigena, najvećeg autoriteta e, u domenu vojne, istorije, vojne istoriografije u Velikoj Britaniji. Znači Davida Irvinga za koga on kaže da je napisao najvažniju knjigu o drugom svjetskom ratu koja se zove Hitlerov rat. Dakle, David Irving je čovjek također koji je nesvršen istoričar. Dakle, ta stvar može samo da mi olakša zato što upravo puno istorije koje je napisano i koje imamo danas u proučavanju u suštini su spinovane istorije i lažne istorije. Dakle, vraćam se sada na politiku. Moje praktično bavljanje politikom je vezano za Liberalni savjet Crne Gore, vjerojatno za najznačajniju stranku se javila u 20. vijeku u istoriji Crne Gore. To je stranka koja je baštinila i koja je stvorila liberalno-demokratske principe upravo one koje Amerika propisuje i izvozi čitavom svijetu, da li putem soft power ili hard power, dakle preko vojske, preko bombardovanja, preko intervencija. Znači Liberalni savez autonomno je stvorio uslove i stvorio jednu takvu stranku. Dakle, bilo je za očekivati da će liberalni savez da bude 100% podržan od sjedinjenih američkih država koje, to je jedna autonomna stranka koja se desila u crnoj gori koja je bila antiratna stranka koja je bila za vrijeme miloševićevog vremena vladanja crnom gorom preko uh, demokratske partije socijalista do di, de, 1997. godine glavni neprijatelj države i društva unutar crne gore međutim šta se dešava dešava se da upravo podjelom DPS-a 1997. godine, kada jedan dio se uh, odvaja od Miloševića i podržan od strane Sjedinjenih američkih država počinje da, uh, da, bude opozicija Miloševiću, Liberalni savez i dalje ovom takozvanom reformisanom dijelu koje je predvodio u to vrijeme premijera, kasnije predsjednik Milo Đukanović, postaje i dalje glavni neprijatelj državi i društva. Hajde, mi smo tada mislili moguće je to, da je zbog toga što Amerika koristi Đukanovića u nekoj političkoj tuči sa Miloševićem. Međutim, poslije Miloševićevog pada, taj se trend nastavlja isti. Taj trend ostaje isti. Liberalni savez i dalje biva glavni neprijatelj države i društva. I šta se... Imamo dokumente koje su iznijeti u parlamentu Crne Gore. Šta je zaključak bio? Zaključak je bio da Amerika nije željela autentične, demokratske snage, ne kod nas, nego bilo gdje. Ona je željela samo marionetske političke snage koje će ličiti i koje će pričati liberalnu demokratsku priču sa svim onim stvarima koje treba da se ispričaju, ali ne autentične patriotske snage. Gdje je došlo do loma? Došlo je do loma zato što Liberalni savjet Crne Gore poslije pada Milošević i kada je počeo se obuhvatni proces tranzicije, nije želio da se Crna Gora rasproda i da se Crna Gora dovede u onu situaciju kao što su dovedene sve istočnoevropske države u procesu tranzicije. I liberalni iz uništen. Uništen je direktno pod dirigenskom palicom Vilijama Montgomerija, čuvenog ambasadora koji je bio i u Zagrebu i u Beogradu i to je uradio normalno crnogorski režim za njegov račun. Normalno, puno spin majstora će reći da je to on radio po svojim nekakvim vezama, plaćenja, plaćanjima i tako dalje. Američki ambasadori to ne rade. Drugim riječima, to mi je dalo jedan drugi uvid s obzirom da je ova knjiga... Pa želim samo reći da završim ovaj dio priče zato što je Liberalni savez brutalno pokraden, mislim oni pokrade na svim izborima, ali ono 2002. što je urađeno konačno, to je urađeno na taj način da su otvoreno kupovani glasovi u Crnoj Gori i da je William Montgomery stojao iza tog projekta zajedno sa vlašću u Crnoj Gori upravo da bi se izbacio iz bilo kakve aktivne političke greiberalnih sredstva. Poslije toga sve je bilo jasno. E, eto u ovoj vašoj knjizi koja uh, se zove manifest protiv imperija. Uh, bavite se na neki način uh, zapravo američkim neoimperializmom, što nije tako nova, ali ima tu zapravo puno i uvida načina kako se to radi svih tih spina koji su čak na povijesnim razinama do sad su se inače u tim znanstveno istraživačkim krugovima povijesne kontroverze slabo proučavale kao što ste spomenuli to su upravo one koje su omogućile angloameričku dominaciju i učimo ih danas zdravu za gotovo jel harbor ovakav devetirat onakav u koji, u, kako vidite tu razliku između toga što se neke stvari koje vode prema tome uporno prikazuju kao niz pogrešaka i krivih procjena a možda bi se mogle nazivati smišljenim planom hladno proračunatim koji se poslije predstavlja kao pogreška. Pa ja bih uh, upravo uh, odgovorio na to pitanje završavajući ovaj blok priče o mom aktivnom bavljanju mm. politikom. Mi smo 2005. to je sami vrh stranke. Ja sam bio tu, mm. ali nisam bio nosila s odluka, moram to reći pošteno, i bio sam među ljudima među sedam osam prvih ljudi u stranci, ali sam bio znači prisutan kada su te odluke donesene, donosene, donošene i donošena je briljantna odluka 2005. da se liberalni savez konačno zamrzne, da više ne učestvuje u lažnim i namještenim političkim utakmicama, upravo kao pokušaj bacanja rukavice u lice e, američkim lažnim pričam i potem kinominselovima o demokratiji jer u Crnoj Gori koja je tada od strane američke administracije prikazivana kao šampion demokratije kao neko koje ko treba bude primjer tranzicije i tako dalje upravo zbog toga što je vlast aktualno u Crnoj Gori slušala Ameriku i imala taj demokratski luk ako možemo tako reći liberalni savez se zamrznuo šaljući poruku svima zainteresovanima da nema minimum demokratskih uslova. Dakle, vi ste već pomenuli da sam razno razne stvari radio u Franciji. Ja sam se bavio međunarodnim odnosima, bio sam uh, uh, bio sam čovjek koji je bio zadužen za međunarodne odnose. Prije bilo kakvih partijskih i političkih funkcija bio sam i direktor radija Free Montenegra u Podgorici. To je bio jedini slobodni radio koji nisu kontrolisali niti Milošević i Srbi, niti vlast u Crnoj Gori, nego baš slobodni radio. Poslije toga sam bio šef kabineta ili ureda predsjednice Skupštine. Nakon toga vrlo kratkom periodu i zastupnik u Crnogorskom parlamentu. Međutim, u tom periodu mi smo, mi smo bojkotovali parlament, tako da nisam učestvovao ali tri godine kasnije u državnoj zajednici sam bio vrlo aktivan u tom parlamentu. Dobro, vratimo se sad Nakon mjero... toga, vrlo bih želio da kažem... Da ne potrošimo cijelo Crne Gore. Ne, nećemo, nećemo, vrlo je bitno to da kažem. Poslije 2005. ja sam odlučio da se bavim upravo nečim drugim, jer smatram da baviti se praktičnom politikom novim ovim našim područjima, ako niste dio neke velike igre, namještene no. igre je potpuno iluzorno. Ja sam odlučio se bavim naučnim radom i onda smo došli do ovoga što ste vi rekli do ove knjige. Ova knjiga je proizvod trogodišnjeg rada od 2010. do danas koja je izašla 20. juna u Beogradu. Dakle knjiga se zove Manifest protiv imperije, a kostur za tu knjigu je upravo predstavljao taj uh, magistarski rad o kome govorite o kraju unipolarnog i nastanju multipolarnog svjetskog poretka. Dakle uh, vi pitate mene da li je to krivica ili su to slučajne greške. E, koliko sam zaokupljen tom temom, reći ću vam zato što nastavak mog naučno-istraživačkog rada će upravo ići na tu temu sa temom doktorske disertacije koju ću da radim, sa temom Versajskog mirovnog u, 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 ugovora ili Versajskog mira kao zločinačkog poduhvata. Dakle, apsolutno krivici ne, oni žele spinovati čitavi 20. vijek. Kako je istorijski proces i sve što su radili donosioci odluka, prije svega angloameričkih odluka, bili kao jedan veliki zalutali brod na okeanu u kome su se ugasili motori pa su ga nosili talasi e, i more lijevo-desno. To je apsolutno laž. To je spinovana, e, spinovana stvarnost. Dakle, sve što se dešavalo dio je jako promišljenog plana koji se prije svega donio među donosiocima odluka u Velikoj Britaniji, uvlačenjem poslije kasnije Sjedinjenih američkoj istu tu igru i to su uzr ulože uzroci prvog i e, drugog svjetskog rata i kasnije stvaranja međunarodnog poredka poslije drugog svjetskog rata pa sve do danas poslije rušenja e, sovjetske imperije. Nadam se da ćemo upravo pa na evo, tu temu e, i govoriti. E, uvijek u detaljima. E, vaša knjiga ima tri dijela. Prvi dio se bavi na neki način uh, novijom povješću američkog imperializma i svime što, tu, uh, što se tu zbivalo. Drugi dio nas malo vraća u britansku povijest i početke i uzroke Prvog svjetskog rata i drugog čak i u ono vrijeme prije ulaska Amerike. Treći dio se bavi suvremenim stvarima i protkano je tu uh, sa mnogo podataka uopće kako se na kulturni način i kako se jedan totalitarizam stvara kroz programiranje ljudi. U svakom slučaju... Uh, taj uh, neki novi model, mislim, uvjetno rečeno novi, zove se demokratsko-liberalni. Naravno, danas je dosta već mnogima jasno da on ima kontrolu finanskog sektora MMF-a i Svjetske banke i slično. I da se radi o tranziciji državne moći prema multinacionalnim korporacijama preko izraza kao što su privatizacija i liberalizacija i da su zapravo slobode tu vrlo upitne. Pa krenimo nekako redom koji ste višli u knjizi. Sloboda je kao termin jako popularan u Americi, stalno je korišten. Ipak u njegovom ustavu na neki način e, se priča o formalnoj slobodi, ali ne, ne, ne govori se o jednakosti, ni socijalnim odredbima, ni ničega. U kojoj mjeri su uh, intelektualci tih vremena promišljali tu američku demokraciju poput Aleksa, Aleksa Sredetokvila i uh, kako su oni vidjeli, kako su interpretirali, kako je ona njima izgledala, dakle, suvremenim cim, ako su gledali kako nastaje to nešto što je kasnije postalo mit? Pa, uh... Teoretičari pravni će reći da je američki Ustav revolucionaran, on u mnogo svemu jeste revolucionaran. Međutim, vi ste jako dobro zaključili da on osim pojma slobode nije nosio i jednakost kao kategoriju. Ta jednakost vidjet ćemo kasnije kroz uh, i praćenje rada u mojoj knjizi, pokušao je da ispravi tu grešku u američku, ne grešku, nego nedostatak u američkom ustavu Franklin Delano Roosevelt sa drugom poveljom o pravima 1945. godine. On je to i najavio u svom govoru da će uraditi. Međutim, smrt ga omela i nizom raznih akcija se upravo i dogodilo da ga naslijedi ne njegov bivši potpredsjednik kandidat, nego ga je naslijedio Harry Truman, da se upravo to i ne bi desilo. Međutim, vraćamo se sada na vaše osnovno pitanje i na Aleksisa de Tokvila. Znači, Tokvil je bio u prvoj knjizi oduševljen američkom novom demokratijom i ustavom. Međutim, već u svojoj drugoj knjizi i on pokušava da bude malo realniji i nije više toliko oduševljen američkom demokratijom i poziva se na razne dijelove koji, koji su nedostaci. Tu je prije svega, on pominje termin tiranija većine u odnosu na tiraniju manjine, iako je uslovno uzet taj termin. I ono je rekao, američki novi politički sistem nije adekvatan starim terminima despotije, diktature, tiranije i njega više mi ne možemo formulisati nekom rečenicom. Mi ga možemo samo formulisati kao neki proces koji se dešava i pokušati da, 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 da dokučimo i da terminišemo čitav proces. Prije svega, on zbog toga pokušava da barata terminom tiranija javnog njenja. I to tiranija javnog njenja koja će upravo onesposobiti čovjeka da promišlja i da glasno misli i da bude kritički nastrojen prema prema, uh, prema uh, uh, uopće političkom karakteru političkog sistema. Uh -huh. Pa eto uh, tu je zapravo u vašoj knjizi ima niz citata povjesničara i drugih znanstvenika koji su na sličan način uh, uh, promatrali stvari, recimo James Allen Smith je smatrao da je cilj američkih ustavotvoraca bio izbjegavanje demokracije stvarajući sistem koji će narodu dati što je manje mogući politički utjecaj. Charles Bird, jedan od povjesničara pre polovice 20. stoljeća utjecajnih, smatruo da je pisanje ustava bilo dio male i vrlo aktivne grupe ljudi koji su bili zainteresirani za svoju imovinu. I on je rekao da je taj ustav u biti ekonomski dokument temeljen na konceptu da su privatna prava na vlasništvo ispred države i da su izvan dometa populističke veličine. I sada uh, bi su mogli na trenutak uh, sko uh, skočiti na pitanje čija su to privatna prava, čija su se ugrađivala ustav da budu ispred države, koje su to američke, koje su to oligarhije, jer Amerika je u stvari oligarhija, prema vašoj knjizi, bile tu na dijelu, kako su se one ispreplitale i onda ćemo vidjeti njihovi pokuše i da zavladaju u tim nekakvim finansijskim Pa drago sustavu. mi je da ste izvukli ova dva dijela ovih čuvenih historičara koji na jedan potpuno originalan mm. i drugačiji pristup od onog idolopoklonstva prema mm američkom ustavu pominju i želio sam upravo na taj način dati uvid iz više uglova. A ako vam se to toliko objektar. dopalo, imam ja i treći ispisan. Da, Franklin Delano Roosevelt koji je rekao da sloboda demokracije nije sigurna ukoliko narod tolerira rast privatne moći do stupnjaka ta moć postoje jača od same demokratske države. To je u svoj biti fašističko vlasništvo nad vladom od strane pojedinca grupe ili nekog drugog oblika privatne kontrole. E, pa to je još jedan od lijepih citata da. iz moje knjige. Zapravo je ružan, Pojci, je, ali u biti uh, da, uh, lipik, uh, u smislu mm, uh, istinitosti uh, koji opisuje uh, realnost te političke e slike. Dakle, moramo, se, moramo no. se vratiti na sami početak priče. Očevi osnivači koji su uh, i stvorili američku državu i koji su stojali iza pisanja čitavog ustava su unutar svoje političke borbe odmah na početku, dakle, iako moramo znati da je i sama revolucionarna borba za stvaranje Nezavisne, nezavisnih Sjedinjih američkih država u odnosu na britansku krunu bila potaknuta odlukama Britanske Bank of England centralne banke dodatnim nametima jer se Britanija našla u velikoj političkoj krizi. Namete kolonisti nisu željeli da trpe i tako se desio bunt. Kolonisti su željeli neko novo društvo u odnosu na, na, na društva koja su u to vrijeme bila u Europi. Ta revolucionarna nova država koja je stvarana i kroz taj revolucionarni novi ustav je trebala biti nešto novo. Međutim, da li je bilo novo? To je veliko pitanje zato što odmah na početku ta ista država počinje da imitira i da uzima, i da uzima dijelove e, e, britanskog ustrojstva. Prije svega, najvažniji zastupnik britanskih interesa je bio Aleksandar Hamilton. Alexander Hamilton je malte ne želio da preslika britanski politički sistem. Veliki otpor u tome imao jedan uh, je u jednom od drugih uh, svojih opone, jednog od glavnih svojih oponenata uh, Thomasa Jeffersona. Thomas Jefferson je bio čovjek koji je bio profrancuski i uh, orijentisan i njega je mnogo više uh, i njega je mnogo više dojmila uh, francuska revolucija i taj politički sistem i u toj političkoj borbi između Aleksandra Hamiltona i Thomasa Jeffersona možemo vidjeti prvu uopšte odluke i unutar političke borbe koje su se donosile kroz tuču oligarhije unutar Amerike na početku 19. vijeka. Tako se i formirala spoljna politika i njihove doktrine u tom dijelu. Tada imamo politiku E, tada imamo politiku potpunog e, američkog nemiješanja u evropske poslove i to su ti hladno proračunati interesi, kako bi ih nazvao, e, kako bi ih nazvao Aleksandar Hamilton. Na drugoj strani, Aleksandar Hamilton je bio propusni ventil za uticaj visokog financijskog kapitala. I odmah, od samoga početka stvaranja američke države, mi imamo veliku borbu unutar oligarhije. Unutar starih unutar te stare oligarhije koja je stvorila Sjedinjene američke države i velikog kapitala koji je preko Aleksandra Hamiltona i stvaranja, pokušaja stvaranja monetarnog sistema unutar Sjedinjenih država preko centralnih banaka imao svoj utjecaj. Dakle, na jednoj strani imamo tradicionalne američke izolacioniste, da ih uslovno tako nazovemo. I na drugoj strani imamo međunarodne bankare uz pomoć američkih bankara koji pokušavaju da razvijaju finansijski sistem, dakle identičan onom sistemu u Britaniji protiv koga se, možemo slobodno reći, taj protiv koga su se i kolonisti podigli u borbu za svoju nezavisnost. Uh -huh. e, mogli bi se zapravo reći da je, da je i za oba strane, jedni su se inspirirali britanskom politikom, drugi britanskom financijskom politikom, pa kako god da svedemo uvijek dođe nekakav kontinuitet britanske politike u Ameriku. Osim normalno Thomasa Jeffersona, za uh -huh. koga moramo napomenuti da je bio pro-francuski uh -huh. uh, orientiz. Dobro, a ko je, je bio neko pro-američki? <laughs> Dobro, to ćemo poslije. Uh, danas uh, se na neki način govori o uh, financijskom tom sektoru koji je ušao Uh, uh, i nekako preuzima svijet kroz MMF svjetsku banku. To je naravno počelo sa engleskom središnjom bankom, to je dio povijesni koji kasnije u knjizi. Međutim, u Americi od samog početka bio taj pokušaj da se nametne jedna vladavina središnje banke koja prije svega pripada privatnim bankarima. Danas imamo Federalne rezerve od 1913. međutim bilo je barem tri pokušaja prije središnja banka prva pa prva američka banka pa druga američka banka i slično e, kako je išao taj tijek stvari e, ono što je najbizarnije od svega je to da je država cijelo vrijeme čuvala anonimnost osnivača tih banaka. Znači kad god je neka banka bila u rukama privatnih vlasnika i zvala se Prva američka banka, ti zapravo nisi smio znati u čijem je ona rukama. Što je već samo po sebi dosta... Znači, odmah poslije revolucije Amerika je upala u haos. Upala je u finansijski haos i oni su napravili odmah po, po, po uh, ugledu na englesku, tu, kako ste vi nazvali, središnju centralnu banku uh, Sjedinih američkih država, to je zvala se Banka Sjeverne Amerike, međutim ona je izazvala još veći haos. Ona je, ona je osnovana 1781. godine i ona je trajala samo tri godine onda nalazimo jedan period potpunog uh, potpune praznine i stvaranja, pokušaja stvaranja uh, nove centralne banke. To nije išlo lako. Bili su veliki otpori. Međutim, kako sam već i na početku rekao, pod utjecama Aleksandra Hamiltona stvara se prva centralna banka prava u Sjedinu američkim državama. Zvala se prva banka Sjedinih američkih država i ona je stvorena 1791. I svi su ulagači ostali aronim. Ona je bila privatna banka. Dakle, njoj je oročen rad na oko 20 godina i rečeno je dajmo da vidimo kakvi će biti rezultati poslije tih 20 godina. U svih tih 20 godina stvorio se veliki, velika, velika, velika se stvorila moć, ali na drugoj strani i otpor ovog drugog dila oligarhije i uh, poslije 20 godina njoj je ukinuta dozvola za rad. Međutim, vrlo brzo, 1816. godine osniva se druga banka Sjedinjenih američkih država. Znači, to je druga centralna banka i također ovdje dolazi do toga da imamo anonimne ulagače. 20% je bilo vlasništvo države Sjedinjenih američkih država, 80% su bili ulagači privatni, koji su ostali također anonimni, a moramo pomenuti da je prvi put jedna trećina su bili stranci. Okay. To su, znači, to je to takozvano koje Haro Kvigli zove Bratstvo međunarodnih bankara, koje počinje da igra veliku i aktivnu ulogu u raspodjeli političke moći u vrhu američke oligarhije. Okay. 20 godina je također dozvoljen rad ovoj banci. Velika moć se stvorila, međutim veliki otpor. To je ono što mi moramo dobro znati. Da je u Americi se stvarao veliki otpor pravljenju ovakvog, ovakve političke moći i ovakvog političkog monopola. I upravo je Andrew Jackson, američki predsjednik, pobjedio na predsjedničkim izborima obećavajući da će ukinuti drugu, uh, drugu banku Sjedinih država, to je drugu centralnu banku koja je bila po redosledu i on je to uradio 1836. Moramo isto napomenuti da je nad njega odmah poslije toga pokušan neuspio atentat, preživio je, kasnije neke druge tentati neće ovaj, biti tako neuspješni i promijenit će američku historiju. Dakle, Andrew Jackson je ukinuo i mi imamo onda jedan period Normalno, u među međuvremenu će se desiti građanski rat i sav haos koji se desio kroz taj građanski rat u Sjedinim Američkim Državama i kao što ste vi sami pomenuli, poslije vještački izazvane e, e, krize 1907. godine kada je kada je JP Morgan dobio od, e, od Kongresa da sam štampa e, dv, e, bez pokrića 200 miliona dolara da bi spasio berzu 1913. godine se stvara Centralna banka Sjedinih Američkih Država koja će u suštini da bude ono što je današnja Amerika ona se zove sistem federalnih rezervi i samo ime treba da implicira da ona dio federalnih institucija ali one u suštini bila i ostala ono što su bile i prije, to je privatna banka. Kada, se, kada su se stvarale te federalne rezerve 1913. bio je tu niz malih malverzacija od toga da se ne znam, izglasava zakon u ponoć ne znam, za Božić dok se obećalo saborskim zastupnicima, odnosno kongresmenima da se neće tako nešto izglasavati. Svi klasični trikovi. JP Mogran je početkom 20. stvorio tu veliku krizu i pomoću nje stvorio federalne rezerve. Doći ćemo kasnije i do nekih drugih kriza koje su umjetno stvorene. Recimo, što se tiče ovog zakona, Charles Lindbergh je opet rekao upravo za taj zakon iz 1913. Ovaj zakon uspostavlja najveći trus na svijetu. Kad predsjednik potpiše ovaj zakon, nevidljiva vlada monetarne moći bit će legalizirana i najgori kriminalni zakon donesen je ovim bankarskim zakonom. Povjesni čarkero Klivi Kvigli kojeg spominjete, on je inače autor knjige Tragedy Hope, a često puta ga mnogi vole izbjegavati. Jer je previše istinit i detaljan. E, kad je on pisao o raspodijeli moći 1880. do 1930. uvijek je spominjao nekakve dvije velike grupacije financijskog kapitala. Ustrojene skoro feudalno. To su bili JP Morgan, kojeg ste spomenuli da je kroz krizu dovelo do stvaranja federalnih rezervi i Rockefelleri, ali oni su imali pomoć evropskih financijskih magnata. E, koja je to bila spona? O kojim se imenima radi kad pričamo između Europe i Amerike? Da, da malo nekako mapiramo taj, taj nekako uh, sjenoviti financijski sektor tog razdoblja. Pa vidite, ja sam se kroz knjigu pokušao baviti što manje imenima, što više procesima. Upravo zato da bih pokušao izbjeći priču o ono što je glavni spin američkih uh, branitelja uh, ove lažne demokratije, a to je da, bismo, da se mi onda bavimo nekom teorijom zavjere. Znači, bavljanjem procesom je mnogo lakše. Ali već kad, kad pominjemo imena, zašto ih ne bi pomenuli? To su bili Varburzi, to su bili Šiftovi, e, to su bili Baruh, e, to su bili prije svega Rošildi koji su e, imali u svakom evropskom centru svoje banke i tako dalje. Međutim, kada govorimo o tom monopolu, kog ste vi tako lijepo citirali, o kome piše Karol Kvigli, koji su kontrolisali maltene kompletnu političku kompletnu političku, uh, politički život Sjedinjenih američkih država, moramo shvatiti da o one demokratije o kojoj danas uh, imamo uh, riječ danas u svim ovim, uh, ja ih tako zovem, uh, fanaticima koji pričaju o demokratiji kao o idealnom uh, poretku, koji bi bio stvarno idealan kad bi bila onakva kakva, uh, kakva se na papiru propisuje, a u suštini kakva je u praksi. Mi u Sjedinu američkim državama u tom uh, periodu imamo apsolutne monopole. Imamo apsolutne monopole u svim sferama. Imamo monopole u industrijskoj proizvodnji, imamo financijske monopole, prije svega imamo monopole u štampi, u tisku. Dakle, znači, sve kompletnu štampu kontrolišu ovi trustovi. Dakle, stvaranjem federalnih rezervi samo je legalizovano stanje da će oni dobiti u sebi toliku političku moć preko monetarne e, financijske moći da je predsjedavajući komiteta za bankarstvo čuveni e, Louis McFadden rekao da će ova grupacija dakle sistem federalnih rezervi imati svoj privatni monopol koji će raditi isključivo za svoje za svoje interese, a ne za interese Sjedinih Američkih Država. Dakle, u taj front protiv federalnih rezervi nisu bili uključeni samo političari kao što ste kao Charles Lindberga pomenuli, on je interesantan široj javnosti zato što je bio čuvenog Lindberga koji je prvi preletio Atlantik avijatičara i tako dalje, nego tu će biti i bivši predsjednik Theodore Roosevelt koji je bio imperijalist ali koji je bio imperijalista, koji je u stvari i nosilac te druge, treće e, političke, spoljnopolitičke doktrine na rovučenije doktrine. Jer da bi se vratili, moramo se vratiti u 19. vijek i shvatiti da u tom političkom, e, spoljnopolitičkom izolacionizmu e, Amerika je stvarala svoj hemifer, hemisferni imperializam gdje je zaokruživala svoju političku moć u zapadnoj e, hemisferi. Znači, kad mi kažemo izolacionisti, ne mislimo na neke koji se ograničavaju na granice Amerike, nego ne, na granice ne, ne. imperija na zapadne polutke. Znači, to je Monrova doktrina. Tradicionalni izolacionisti su oni koji brane koji brane zapadnu hemisferu, koji smatraju da Amerika ima apsolutno pravo za branjenje svojih interesa u okviru zapadne hemisfere, a to, bili... a to bismo mogli usmeno da kažemo da podijelimo Atlantski okean, pa onda zapadno, sjeverna i južna Amerika. Dakle, to je njihov takozvani hemisferni imperializam koji je trajao u 19. vijeku i kada govorimo o Americi u 19. vijeku, Nile Ferguson, čuveni profesor sa Harvarda, inače sa svom onom britanskom pronicljivom imperialnom pameću, on govori, zašto se vi Amerikanci toliko libite da priznate da ste imperialiste? Evo mm. mi Britanci smo, brate, odmah to rekli. Mi smo imperialiste i šivrili mm. smo civilizaciju. Budite mm. i vi ono otvoreno što jeste. Uh -huh prihvatite to. Ili ono što kaže Putin, vrlo interesantno u onom trenutku buđenja Rusije. Sve što radite vi sad, Amerikanci, sa širenjem vaše demokratije liči na onaj imperijalizam Britanije mm. kada su širili takozvanu civilizaciju preko Indije mm -hmm. i tako dalje. Dobro, u svakom slučaju ti izolacionisti su s vremenom morali pokleknuti kad je Amerika uh, ušla, kad se pojavio jedan lutak ispočetka početka Woodrow Wilson koji je obećao jedno, da Amerika neće u rat pa je napravio drugo da je Amerika završila u Prvom svjetskom ratu. Prije u što dođemo do toga. Evo, ima opet njegovih citata, jer izgleda da ti svi ljudi kad odlaze s vlasti ponude malo istine, <laughs> ponekad. Pa je Woodrow Wilson na kraju svog mandata, kad nije dobio podršku za ulazak u društvo naroda, rekao je, mi smo postali jedna od najgorih vlada, jedna od najkontroliranijih u civiliziranom svijetu. Mi više nismo vlada većine, nego mišljenja i prisile male grupe dominantnih ljudi. Neki od najznačajnijih ljudi je sad u oplasti privrede industrije se boje nečeg. Oni znaju da postoji negdje moć, tako dobro organizirana, pripredena, obazreva, povezana, da im je mi bolje da je ne spominju. Možemo tu na trenutak ostaviti bankare po strani da ne izgubimo iz drugi aspekt koji će objasniti 20. stoljeća a to je imperijalni karakter SAD-a od samog početka. Mi kad gledamo stare ove stripove, divlji zapad i slično, često tamo se između redova, ali pod krinkom osvajača pozitivnih ljudi i zdravog duha koji šira Ameriku spominje kako su oni oteli, po pa Teksas, pa Kaliforniju, pa Aljasku, a nije tu kraj priči. Filipini, Porturico, Hawaii, Guam, Panama, Dominikanska republika, Španjolska, Kuba, to je sve što je amerika osvojila odmah još pred pre, zadnjem stoljeću da ne pričamo sad o 20. u kojoj e, mjeri su zapravo e, se e, amerikanci na neki način zapisali tu svoju imperialnu doktrinu Od otkuda potičete njihov poriv da jednostavno zemlju za zemljom osvajaju podvrgavaju bilo vojno bilo huntama vojnim bilo namještenim izborima rušenjem legitimno zabranih vlada pa e, upravo taj e, kako ste rekli hemisferni izolacionizam koji je znači adekvatan Monroevoj doktrini koja je od 1823. godine karakterisala jednu, jedan taj period politike spoljne, spoljne politike Sjedinjenih američkih država i širenja je u bio politika dosta defanzivna politika iako su se širili Druga politika je naručenje Monrove doktrine, koji je donio Teodor Roosevelt, koji je također bio izolacionista, uh -huh. ali koji je rekao da će Amerika uh, raditi sve što ona bude htjela u okviru zapadne hemisfere. Ne više samo defanzivno da će braniti uh -huh. svoj interes. Nego ako bude interes da će ona imati ekspanzionističku politiku. Dakle, mi vidimo tu već kako Amerika širi svoju moć, jer već krajem 19. i početkom 20. vijeka Amerika postaje najveća ekonomska sila svijeta. Uh -huh. I to se vidi da ta ekonomija mora da eksplodira. Kada vi mene pitate zašto se širi kapitalizam mora da se širi. Sistem takav mora da se širi. Kapitalizam ako nema ekspanziju on propada. Zašto smo došli danas u krizu kapitalizma? Zato što kapitalizam nema više gdje da se širi. Evo da napravim samo jednu malu digresiju. Kapitalizam došao je u najstrašniju ekspanziju za vrijeme u posljednjih trideset godina i najvećeg ekonomskog rasta za vrijeme tranzicionih, u vrijeme, vrijeme vremena tranzicije bivših socijalističkih država. Jedan od vaših citiranih ljudi to zove akumulacija otimačinom. <hlasen> da, pa to citiram jednog velikog antropologa i bivšeg predsjednika geografskog britanskog društva, čuvenog profesora sa, sa Njorškog univerziteta Davida Harvija, jednog od najcitiranijih autora ikad. On je među 20 najcitiranijih autora ikad. I David Harvey upravo govori o tom problemu kapitalizma. On kaže da je svijet, odnosno donosioci odluka u angloameričkom svijetu prije svega, odlučili su da 1973. godine, da tačno citiram kada on kaže da to počinje, da se stavi e, akcenat na financijski kapitalizam, koji će proizvesti sve ono što će na kraju on nazvati rezultatima i jednom jednom riječju accumulation by dispossession, akumulacijo otimanjem. Vratimo se do Marks. I vratimo se do one prvobitne akumulacije kapitala. Kada se stvarao kapital kroz razne pljačke, kroz otimanje i tako dalje. Ovaj neoliberalni koncept je prelazak iz kapitalizma u neoliberalni kapitalizam, to je su financijsku sferu donio to jedno to isto. To je opet jedno novo revolucionarno vrijeme koje je donijelo tektonske promjene. Ali do toga se nije došlo samo zbog onog što će sada neki ljevičar reći zbog pohlepe. Ne, nije. To je došlo zbog toga što je kapitalizam došao do jednog zide. On nije mogao više bezbidi sebi rast od 3% godišnje. Kapitalizam bez rasta od 3% godišnje ne može da ide naprijed. I problem tog rasta koji je omogućen preko financijskog sektora od 70. godina do danas završio je pucanjem balona. Zato što citiram ponovo Davida Harvija, rast nije praćen adekvatnim razvojem. Jer to su dvije kategorije u ekonomiji koje moraju pratiti jedna drugu. Ako vi na jednoj strani imate rast, a na drugoj nemate razvoj, tima, vi imate samo jedan sektor koji ide gore vrtoglavo. I šta je taj sektor donio? Da ne postoji više srednja klasa, da ne postoji radništvo, rad, uh, radna, uh, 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 radnička klasa je potpuno izmještena u zemlje trećeg svijeta, i kapitalizam sam više ne može da funkcioniše. Jer ako vi stvarate neki proizvod kao kapitalist, znači govorimo o kapitalizmu proizvodnom, ne o finansijskom, vi nemate više u Americi koja je centar imperije. Znači, to je centar svijeta, kapitalističkog svijeta. Vi više nemate koga da kupuje ta dobra. Uzmimo samo industriju automobila u Sjedinjim američkim državama. Tradicionalno te automobile je kupovala američka radnička klasa. Ta radnička klasa u Americi je izmještena u Indoneziju, Filipine, sada u Kinu, e, tako dalje i tako, Vjetnam. I ta radnička klasa radi za te nadnice po nekoliko dolara dnevno. Ameri Amerikanci imaju gradove tipa Detroit koji potpuno umiru, koji su e, pred gašenjem i ta radnička klasa više ne može da kupuje američki proizvod. Pa, Italizam... u, knjizi, u knjizi se dali nekoliko zastrašujućih statistika zadnjih nekoliko godina u kojima se spominje količina siromašnih ljudi u Americi po američkim statistikama koja stiže do trideset 30... 40% ukupnog stanovništva. U nekim zemljama po 40% do 50% djece odrasta u takvim uvjetima. Drugim riječima to je jedna epidemija koju vrlo redko vidimo na televiziji kada nam neko servira neki hollywoodski film ili nešto uvijek vidimo. Vidite, to Neke su zvanični podaci. Da. Ja sam imao pomoć zato što određene statističke podatke u istraživačkom radu u ovoj mojoj knjizi pomagao mi je moj kolega Aleksandar Aleksić uh -huh. koji je također uh -huh. moj kolega iz vremena bavljenja politikom bio je gradonačelnik Cetinja i on je čovjek koji je dosta aktivan politički i koji je jedan od najvažnijih blogera na, uopšte u Crnoj Gori i u tom regionu i on je čovjek koji se upravo bavi sa takvim podacima, inače elektrinženjer i matematičar po struci uh -huh. i strašno ga zanimaju statistički podaci. Uh -huh. I on je meni dao niz podataka koji su mene fascinirali. Ja sam uh -huh. ga pitao, dakle ti čovječe to? Kaže, to je sve javno. Uh -huh. To je sve toliko javno, ali se nis, niko, niko sa tim ne, ne bavlja. Ne obraća pažnju. To se samo sakrije pa, po tepih. Pa kao i mnogobrojni, evo, citati, baš ovaj prvi dio knjige, zato i zloupotrebljavam toliko te citate, kasnije neću, ali tu je mnogo, recimo, Carol Krill, kojeg ste spominjali već, je rekao, snage financijskog kapitalizma su imale mnogo važniji plan, ništa manje nego da stvore financijski sustav kontroli u privatnim rukama, koji će biti sposobna dominirati na političkim sustavom svake države i cijelokupne svjetske ekonomije. E, recimo, isti ovaj Teodor Roosevelt, na njega se nadovezao ne New Njurka, koji je zaista to dramatično opisao. Evo, ako ž, mogu bi aspo... da pročitati Pa ja budem. Re... Zato jer onda je zapravo cijeli spekt rekao upozorenje teoriju da Ruzvalta je dato u pravo vrijeme jer pava prijetnja našoj republici dolazi od ove nevidljive vlade koja kao džinovski oktobot pruža svoje sluzove krake na našim gradovima, državom i nacijom. Ona grabi svojim moćnim kracima naše izvršne organe, pravo suđe škole, sudove, štampu i svaku drugu instituciju koja radi u interesu naroda. I da je bio konkretni, rekao je, eto, glava oktopode Rockefeller Standard Oil i mala klika moćnih bankara koji kontroliraju obje partije, pišu političke platforme, biraju partijske lidere, kontroliraju vodeće ljude i sve. U svakom slučaju, čini se da je taj finanski kapital i dalje vrlo živ. Prošli smo kroz Roosevelta koji je pokušavao ugraditi tu drugu povelju o ljudskim pravima gdje bi stavio socijal, socijalnu notu jednakost pravo na odjeću hranu i rad sve što nema u izvorne povelji kada dođemo danas do uh, amerike uh, kako je li obama barak također uh, prica, predstavnik financijskog kapitala on se bavi kao jedno novo ovako lice popularno mlad crn i slično međutim uh, koje naznake govore da je on isto ako jest predstavnik iste te priče koja traje već sto pedeset ja, pa ja ja, ja, ja ja bih pokušao da, da se ipak vratimo još malo na Franklin Delana Roosevelta jer smo pretrčali a ja, on je mnogo značajan. On je mnogo značajan iz više razloga. Zato što je on dio same ako se vi slažete može. Ja, pa a, se može. Ja ćemo na obama. obama je strašno interesantan. Makar, je, Također, makar se vratimo na njegovu drugu emisiji. E, dakle vratit ćemo se vrlo brzo na Obama. međutim Franklin Delano Roosevelt je čovjek koji je po mnogo stvari značajan i specifičan. Najviše je specifičan upravo ono što smo pomenuli o toj drugoj povelji o pravima, gdje je želio od Amerike da napravi državu socijalne pravde. Dakle, eh, on imao svog potpredsjednika, Henrya Wallace. To je bio najpopularniji političar uz Franklina Delana Roosevelt u Americi. To je bio čovjek koji, koga su radnici, koji je bio zaštitnik radničkih prava, sindikata i tako dalje. On je bio u dva predsjednička mandata, njegov potpredsjednički ovaj, eh, on je potpredsjednički kandidat i bio je potpredsjednik, pardon, i u trećem tom mandatu, kada je trebao da bude ponovo potpredsjednik, e, zakulisnim radnjama, pošto je Ruzvelt već bio toliko zdravstveno iscrpljen, da više nije se e, mnogo pitao za partijsku politiku, preko noći je raznim intrigama i političkim prevarama doveden potpuno anonimni senator Harry Truman i postavljen je e, da bude Uh, running mate, kako oni to kažu, podpresjednički kandidat za uh, predsjedničke izbore uh, uh, Franklina Delona Roosevelta za njegov čuveni četvrti mandat. Kako je taj Roosevelt kao sam pripadnik elite u isto vrijeme je vjerujući da je vlada, vlasni, vlada je sada ja vlasništvo elite finanskog kapitala, a on i sam pripadnik te elite, zato je došao izvorno na vlast, uh, opet stvaro te nekakve ideje države socijalne pravde. Ja, kako moram, vjerovati, ja, mjer, ja moram vjerovati da je Roosevelt vjerovao za sebe da je izabran čovjek, da uradi nešto i da je bio veliki patriot. Da je bio veliki američki patriota. Mi moramo znati da je vještačka, da je kriza 1929. godine takozvanim crnim četvrtkom povlačenja 24, 24 satnih ovih pozajmica, zajmova za Berzu koja je izazvala potpuni lom i taj domino efekat koji je izazvao najveću ekonomsku krizu do tada u svijetu, 1929. godine, koja je rezultirala kasnije dugotajnom krizom koju su, pod, koju su još više gurale u propast sistem federalnih rezervi povlačenjem novčane masne. Čak za tih četiri godine su povukli jednu trećinu novčane mase. To je nevjerojatno da u vrijeme krize središnje rezerve povuku 30% novce to iz je samo... To je, to je samo jedan, je to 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 je saman... dokaz da je to bila prije svega politička akcija. Uh -huh. To je bila politička akcija da bi se e, poslije poraza politike uh, koju, ko, koja je dovela, koju ona kraju priznaje da je u stvari bio marioneta u rukama te politike Woodrowa-Wilsona. Znači, to je politika koja je stvorila federalne rezerve i to je politika koju ćemo se vratiti uh, kada budemo govorili o uzrocima i porijeklu angloameričke dominacije. Dakle, Britanci su tada shvatili da ne mogu sami vladati svijet. Britanci su tada shvatili da će da izgube prvi svjetski rat, da će izgubiti dominaciju. I upravo paralelno, ali da ne bismo sada pobjegli previšu digresiju, u Sjedinjenim američkim državama se javljaju političke snage koje trebaju zajedno sa Britanijom da krenu u proces stvaranja ono što zove Henry Kissinger novog svjetskog poredka. A taj novi svjetski poredak bi bilo upravo ona dominacija koja najviše liči na ono što je Amerika pokušala da uradi trećim pokušajem stvaranja tog novog svjetskog poredka koji je najavio George Bush stariji 1991. godine u svom obraćanju naciji i u svom čuvenom govoru kada je rekao da je došlo vrijeme za stvaranje jednog novog svijeta koji vrijedi zbog naše budućnosti djece žrtvovati i tako dalje i tako dalje hiljedu tih političkih uh, uh, fantamozgorija. Vratimo se na početak. U to vrijeme Amerika zadaje iznutra onaj tradicionalni izolacionizam snažan udarac i dolaze predsjednici Harding, Kulić ovaj, Harding, Coolidge i Hoover koji su izolacionisti. Hoover se ruši. Herbert Hoover, ne ovaj doživotni policajac u Americi. Jer želim samo jednu malu digresiju ovaj, da nasmijem da, da, da ako mogu da se našalim, da je bude interesantno našim ovaj, gledalcima. Zamislite sada u Hrvatskoj koja je nezavisna od 1991. godine kada bi bio u toj demokratskoj Hrvatskoj od 1991. do danas, 2013. jedan šef policije. Ja mislim da bi rijeke ljudi Zagrebom Uh, ovdje pravile demonstracije samo da taj čovjek više ne bude šef policije. Mm. Ja mislim kad je neko deset godina šef policije već počinju svi da budu nervozni. A u toj takozvanoj demokratskoj americi mi od početka 20. do sedamdeset dva godine imamo edgara Huera koji je šef federalne policije dakle samo jedan čovjek sad se vraćam na uh, izvinite zbog I te digresije. To, to brzo ja se ispričavam ali vrijeme nema i izvinite molim no. vas zbog te digresije ali vrlo je značajno da bi se govorilo no. o karakteru političkog ustrojstva unutar e, sjedinjenih američkih država upravo e, kriza dvadeset godine je jedna vrsta puzajućeg puča koja je napravljena da bi se kroz krizu herber od, on odbija pomoć e, bankara koji kažu evo mi ćemo ti saniramo privredu koji su stvorili krizu Da, on kaže ja ne mogu da uzmem piromane da mi gase požar uh -huh. na takvom jednom političkom projektu dolazi franklin delano roosevelt direktno doveden od strane Wall Streeta, kao dio najviše elite. Međutim, odmah u svom prvom govoru, Franklin Delano Roosevelt počinje da se obračunava sa financijskom elitom. Oni nisu bili u stanju i u sposobnosti zbog svega onoga što se dešava u Sjedinjama američkim državama da se odmah obračunaju sa njim. Oni su morali početi da sarađuju sa njim. Također, oni su toliko jaki oni su toliko institucionalno jaki da Franklin Delano Roosevelt također mora da sarađuje sa njim. To je samo bila najava političke borbe u kojoj će dominirati Franklin Delano Roosevelt sve do svoje smrti. Nažalost, mnogo toga će dobrog koje je želio da, nastavi, da, da, ostavi za sebe Franklin Delano Roosevelt biti zloupotrebljeno, pogotovo onog što je stvoreno na, na, na koncu drugog svjetskog rata. Dakle, govorimo o Franklin Delano Rooseveltu koji je došao da rješava ekonomsku krizu i uvede regulaciju u financijski sistem. On je uvedo, uveo zakon, je, donio je zakone koji će regulisati financijski sistem i uvesti red u financije upravo uz pomoć britanskog čuvenog ekonomista Johna Maynarda Keynesa i sve te mjere će, znat, će se kasnije popularno u ekonomiji zvati kenzijanske mjere uh -huh. i kroz stabilizaciju koja je tekla u nekoliko etapa i na kraju kroz ratnu privredu koja je uzdigla na kraju Ameriku, on će dovesti uh -huh. uh, Sjedinjene američke države u poziciju uh, najmoćnije ekonomske Dok. sile svijeta. Da bismo mi uh, sebe doveli u poziciju da možemo za tjedan dana ovaj razgovor uh, nastaviti. U ovih zadnjih tri minute uh, spomenimo nasl nasljednika Ruzeltovog, Herja Trumana, koja je bila jedna prava marioneta za razliku od svog prethodnika koji je uveo nešto što se zove država nacionalne sigurnosti s tim ćemo završiti ali bi bilo dobro objasniti što to uopće znači država nacionalne sigurnosti što, to, što bi taj pojam uopće značio prema vana što je značio umovima onih koji su ih stvorili jer ta država nacionalne sigurnosti i danas obilježava zapravo američku politiku što je to bila država nacionalne sigurnosti kao pojam politički uh, Gorvidal veliki američki književnik, preminuje prije par godina i uh -huh. veliki američki patriot, uh -huh. jedan od najvećih kritičara američkog takvog ustrojstva unutrašnjeg i američke imperialističke politike, će reći da je upravo 1947. godine u kabinetu Uh, u kabinetu Harija Trumana stvorena država nacionalne sigurnosti i nizom uh, zakonskih akata koje su ponuđene kongresu i koje su donesene. Jedno od tih je i osnivanje te nacionalne uh, sigurnosne agencije. Između ostalih je i centralna uh, obaveštena agencija CIA i, uh, uh, i još jedan uh, vojni dio to je strategic air force command, znači koja je trebala rukovoditi nuklearnim potencijalom e, Sjedinih američkih država. Dakle, stvorena je država unutar države. To nije urađeno slučajno. To je urađeno odmah poslije smrti Franklina Delana Roosevelta kako bi se stvorio jako uski e, manevarski prostor bilo kom drugom američkom predsjedniku. Jer ovlasti američkog predsjednika ustavno su ogromne. Mi moramo to pošteno reći. Ali on ih ne koristi. On ih ne koristi upravo iz razloga što je doveden na vlast od strane oligarhije da sluša i da bude ono što Tari Kali kaže svaki moderni, kad ste već rekli za Obamu. Obama je ništa drugo nego moderni poštar. Moderni poštar veliki korporacija koji ide i sređuje poslove za veliki biznis od jedne do druge tačke, od tačke A do tačke B. To kaže Tari Kali u svojoj knjizi Obama sindrom. Međutim, vraćamo se sada na Harija Trumana i Harry Truman je bio predsjednik koji je doveden s računato, Tu radi dvije stvari. Da baci atomske bombe. Franklin Delano Roosevelt nikada ne bi bacio atomske bombe. Atomske bombe su bile poruka svijetu ko će da vlada idućih sto godina svijetu druga stvar je bila da bi se moglo vladati unutra amerike se moralo napraviti takvo ustrojstvo a kako je to bilo moguće u histeriji i strahu da rusi dolaze takozvani braneći komunizam amerika je uspjela da zavlada čitavom zapadnom europom bukvalno da je okupira braneći je od takozvani dolaska komunizma dakle bauk sovjetskog saveza Bauk komunizma je na neki način i priželjkivan od strane Sjedinjenih Američkih Država. I oni su jako dobro znali da uvijek oni mogu da pariraju Sjedinjen da, da mogu da pariraju Sovjetskom savezu. Uh -huh. Sovjetski savez nikada nije bio dovoljno jak. Sovjetski savez bio dovoljno jak onoliko koliko je to odgovaralo Sjedinjenim uh -huh. Američkim Državama. U svakom slučaju ta država nacionalne sigurnosti i danas je u Americi, jaka vidimo da NCA ima najveću, u, u jutra mislim, najveći sustav za prestražukivanje CIA se već proslavila svojim pućevima i slično, ta država i dalje Državna nacionalna sigurnost je dalje prisutna. Naravno, kad ste spominjali Sovjetski savez, odnosno Rusiju, prije toga u sljedećoj emisiji ćemo dotaknuti i kontroverze povijesne po pitanju toga kako je uopće nastalo takvo jedno jako korisno zlo carstvo za jednu elitu s druge strane koje eto, koristi, koristi jako dobro jedan navodno opasni protivnik. Vidjet ćemo se opet i razgovarati za sedam dana. Hvala Saši Markoviću. Razgovor, kao što sam rekao, sedam dana ćemo nastaviti. Je daleko smo toga da smo ovih 50 minuta raskrčili baš sve slove koje sjedinjuju geopolitiku, financijske moći, manipulaciju javnim mjenjem i povišću. Vidimo se u istom sastavu za tjedan dana.